Projekt Klub za zapošljavanje mladih krenuo je u provedbu u svibnju ove godine, a trajat će 2 godine. Cilj je da kroz projekt prođe 200 mladih nezaposlenih osoba iz cijele županije kako bi im se povećala zapošljivost i osigurao bolji položaj na tržištu rada. U sklopu projekta bit će izrađena i baza podataka koja će služiti kao posrednički servis između poslodavaca i tražitelja zaposlenja. 2015. i 2016. godine provodili smo praktički isti, ali sličan projekt koji se zvao Job Club for Youth Karlovac i koji je u stvari okupio 101 mladu nezaposlenu osobu koji su prošli trotjedne treninge za osnaživanje aktivnog traženja zaposlenja. Ono što je bilo dobro u tom projektu je da je više od 50%, dakle njih 55, tijekom projekta i nakon projekta našlo posao i samim time zaključili smo da jedan takav projekt ima smisla. Klub za zapošljavanje mladih Karlovačke županije projekt koji provodi Carpe Diem i financiran je iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od 989.443 kune. Njegov glavni cilj je povećati zapošljivost mladih ljudi i pružiti im bolje položaje na tržištu rada. Ovim projektom se planira obuhvatiti 200 mladih nezaposlenih osoba na području Karlovačke županije bez obzira na spol, na završeno obrazovanje i na to, bez obzira na to jesu li prijavljeni na Hrvatski zavod za zapošljavanje. U sklopu projekta za rad s mladima će biti osposobljena 2 trenera, a bit će održano 160 grupnih i 80 individualnih sastanaka u Karlovcu, Ogulinu, Slunju, Dugoj Resi i Vojniću, te održane 3 tribine s temom zapošljivosti mladih i tržišta rada. U sklopu ovog projekta nastavlja se i online platforma na kojoj se povezuju mladi nezaposleni i poslodavci, tako da mladi nezaposleni stavljaju svoje video životopise i svoje klasične životopise na tu online platformu i poslodavci mogu pretraživati životopise i eto vidjeti koji se sve to mladi ljudi nalaze u bazi. Grad Karlovac kao partner u ovom projektu podupire aktivnosti koje smo se zapravo sami zadali izradom gradskog programa za mlade. S ciljem kojim želimo postići, to je doprinijeti jačanju kompetencije mladih na tržište rada i olakšati mladima pristup tržištu rada. Projekt nam je od iznimnog značaja i zaista ga rado podupiramo. Smatramo da je jako važno potaknuti mlade ljude koji se još nisu uključili na tržište i pomoći im da to što lakše učine. Vjerujem da aktivnosti koje će se raditi u sklopu kluba za zapošljavanje su dodana vrijednost na ono što mi radimo kroz posredovanje i profesionalno usmjeravanje i u pravilu širi lepezu usluga savjetodavnih primarno za mlade vezano za znanje, vještine koje će im pomoći u traženju posla i razvoju karijere. Nositelj projekta je udruga Carpe Diem, a uz grad Karlovac i Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Karlovac, partneri su i Županijska gospodarska te Obrtnička komora. Mogu reći u ime Obrtničke komore da Obrtnička komora uvijek rado sudjeluje i svakako podržava svaku inicijativu i svaki projekt koji može pripomoći njenim članovima, obrtnicima. Ono u čemu naši članovi mogu vidjeti i imati koristi od ovog projekta je u povezivanju sa nezaposlenim mladima. Svakodnevno smo svjedoci problema u pronalaženju zaposlenika i mislim da povezujući poslodavce sa ovom skupinom potencijalnih zaposlenika sigurno će obje skupine imati koristi u tom povezivanju. Ono što je uloga Komore Županijske Karlovac je aktivnost promoviranja online platforme koja će sačinjavati korisne informacije o budućim korisnicima, njihove životopise i približiti ih dakle našim članicama poduzetnicima i naš zadatak je u biti povezati poduzetnike s našeg područja i mlade nezaposlene osobe koje su dakle ovisne o njima, a s druge strane poslodavci također trebaju njih. Dakle, jedna sinhronizacija suradnje, unapređenja svih dosadašnjih aktivnosti i naravno zapošljavanje mladih nezaposlenih osoba svima nama je cilj. Projekt traje 2 godine, a cilj je da što veći broj mladih pronađe zaposlenje po njegovom završetku.